ali i pročišćavanja otpadnih voda na aglomeraciji Umag-Novigrad. Budućim projektima nadogradnja na treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda i izgradnju nove kolektorske mreže, ovdje je planirano ulaganje od 440 milijuna kuna, od čega bi 70% cjelokupne investicije bilo sufinancirano sredstvima europskih fondova. Sad nam se otvaraju potpuno nove perspektive, govorimo o gotovo 1.350.000.000 eura 2014-2020 za sektor vodnog gospodarstva. Od toga imamo negdje oko 250 milijuna za izgradnju objekata zaštite od štetnog djelovanja voda, znači nasipa i slično, a oko 1.050.000.000 eura je isključivo za ovakve projekte. Europski projekti se planiraju za cijelu Istru. Ovdje je europski projekt Umag, Buje, Novigrad. Onda imamo projekt Poreč koji se već izvodi. Imamo projekt Pula Sjever, to je sa Fažanom, projekt Pula Centar, projekt Medulin, projekt Labin i centralne Istra. Realizacijom projekta Jadran čuvaju se prirodni resursi Novigrada. Garancija je to i budućeg ekonomskog razvoja. Sustav za sada pokriva 90% grada, a planiran je za narednih 25 godina. Cilj je podići stupanj pročišćavanja na mogućnost ponovne upotrebe vode za potrebe navodnjavanja. Trenutno gradimo dva nova sustava, dakle bit će gotovi ove godine, to je spajanje naselja Bužinija koje gradimo sredstvima IPARD-a i spajanje, prva faza spajanje naselja Štanca Bružada, znači to je na području Dajle, kojim ćemo, evo ja vjerujem, imati pokrivenost našeg područja sa 95%. Današnji posjet ministra Jakovine Novigradu nije protekao bez pitanja što je s državnim šumskim zemljištem koje je ministarstvo prije mjesec dana dalo u koncesiju za potrebe beach bara, čemu se protive mještani i gradska vlast. Napriča se detaljna inspekcijska kontrola i ukoliko je bilo kakvog propusta sa strane one resorne uprave, odnosno tijela koje su izdala rješenje, ono će biti poništeno. U ovom trenutku, ne znam, govori, čekam izvješće inspekcijske službe koje sam naložio da ispitaju cijeli problem. Pa će se prije opozivanja koncesije pričekati inspekcijski izvještaj.